Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli još jednom u emisiju Sveučilišni Zagreb. U Studentskom centru Zagreb od 17. do 19. studenoga održavat će se smotra Sveučilišta u Zagrebu, na kojoj će se predstaviti 31 fakultet, 3 umjetničke akademije i druga visoka učilišta iz Zagreba i Republike Hrvatske. Svi zainteresirani, a posebno maturanti, moći će dobiti informacije o studentskim programima, opremljenosti fakulteta, nastavnim planovima, studentskom smještaju i životu, te još mnogo toga. A novitet ovogodišnjeg programa je skup popularno znanstvenih i umjetničkih prezentacija nazvanih Najbolje sa sveučilišta. Smotra sama po sebi predstavlja jedan događaj na kojem studenti, budući, ali i sadašnji studenti mogu dobiti sve informacije o cijeloj obrazovnoj vertikali koju nudi sveučilište u Zagrebu. Dakle, smotra je veliki događaj, treća smotra u organizaciji ove uprave sveučilišta u Zagrebu. Mogu reći da je svake godine sve opsežnija, sa sve više posjetitelja, očekujemo nekoliko desetaka tisuća posjetitelja, prošle godine je bilo oko 20 tisuća, imat ćemo 65 izlagača otprilike, bit će i drugih sveučilišta kao gostiju na ovoj smotri, ali imamo i neke novosti. Svake godine pokušavamo unijeti nešto novo. Evo dvije velike novosti u odnosu na prošlu godinu. Prošle godine smo uveli zapravo informacije i o poslijediplomskim studijima, a ne samo o preddiplomskim i diplomskim studijima, a ove godine ćemo zapravo pokušati na jedan vrlo pristupačan način, vrlo interesantan način studentima približiti što zapravo nastavnici rade i za što će se ti mladi studenti obrazovati na jedan popularno znanstveni istraživački način. 50-ak predavanja će biti održano od strane vrsnih i izvrsnih profesora našeg sveučilišta. To je jedna novost, to će se odvijati u kinodvorani kroz cijela 3 dana. A druga novost je da ćemo ove godine, evo zahvaljujući našem partneru, Studentskom centru Zagreb, moći francuski paviljon koristiti sva 3 dana, odnosno 2,5 dana smotre, i da ćemo tada moći uživati u svim javnim i oglednim satovima koje nam nude naše 3 akademije, i likovna, i dramska, i muzička. Svi su dobrodošli, dakle, primarno pozdravljamo i pozivamo maturante, ali dobro došle su i cijele obitelji, jer vjerujem da se i roditelji i brinu i žele sudjelovati na neki način u izboru za životni put i profesionalni put svoje djece. Diplomom rimskoga cara i ugarskoga hrvatskoga kralja Leopolda I. 23. rujna 1669. priznati su status i povlastice sveučilišne ustanove tadašnjoj Isusovačkoj akademiji u Slobodnom kraljevskom gradu Zagrebu, što je prihvaćeno na saboru Hrvatskoga kraljevstva dana 3. studenoga 1671. Stoga sveučilište u Zagrebu godinu 1669. prihvaća kao godinu svoga utemeljenja, a 3. studenog obilježava svoj dan sveučilišta. Dan je sveučilišta u Zagrebu, najvećeg u Hrvatskoj, koje 1669. prihvaća kao godinu svog utemeljenja, a 3. studenog obilježava svoj Dies Academicus. Nakon što je sveučilišna delegacija jutros na groblju Mirogoj položila vijence i odala počast preminulim profesorima i studentima, u auli rektorata održana je svečana sjednica senata na kojoj su između ostalog dodijeljena priznanja studentima i profesorima. Čestitam svim dobitnicima i dobitnicama nagrada i priznanja. Čestitam sveučilištu u Zagrebu njegov dan sa željom da nam svojom izvrsnošću bude zvijezda koja obasjava stazu u budućnosti ispunjenu znanjem, općim dobrom i napretkom naše drage domovine Hrvatske. Rektor Damir Boras istaknuo između ostalog da se Zagrebačko sveučilište popravilo na mnogim rang listama, upozorivši pritom na nedostatno financiranje znanosti iz državnog proračuna. Sveučilištima i institutima u Hrvatskoj znatno bi pomoglo povećanje financiranja znanosti u odnosu na bruto domaći proizvod na barem 60% europskog prosjeka. To je za našeg ministra. To jest na 1,2% BDP-a. Međutim, osim boljeg financiranja znanosti, jedan od važnijih čimbenika povećanja znanstvene produktivnosti na Sveučilištu u Zagrebu sigurno bi bilo i rasterećenje nastavnika i istraživača od administrativnih obveza.
Boras je upozorio i na to da nastavni rad na sveučilištu ne pokazuje očekivanu efikasnost na preddiplomskoj razini nakon uvođenja bolonjskog modela, odnosno predugo se studira i treba nešto učiniti da se to popravi. Prema zapažanjima s njemačkih sveučilišta, koja se u mnogočemu poklapaju s hrvatskim, u trogodišnje preddiplomske studije stisnuto je previše sadržaja. Studenti nemaju puno vremena sazrijeti za tržište rada, stručnosti im nisu dostatne nakon 3 godine studija, te ih ne prepoznaju niti poslodavci. Nažalost, u Hrvatskoj još nije načinjena cjelovita i stručna revizija implementacije bolonjskog procesa. Još 2011. godine Sindikat znanosti i visokog obrazovanja proveo je anketu koja je između ostaloga pokazala da većina nastavnika smatra da je s primjenom bolonjskog procesa nastava postala zahtjevnija i da traži značajniju pripremu nastavnika, kao da je veće administriranje te je ugrožena znanstvena aktivnost nastavnika, dok su kriteriji nastavnika na ispitima ponekad smanjeni, a studenti većinom nemotivirani i nezadovoljni studijima. Ove godine održani su i okrugli stolovi na temu revizije bolonjskog procesa, a opći su zaključci da mnoge očekivane rezultate nije postigao posebno u pogledu mobilnosti studenata i prihvaćanja prvostupnika na tržištu rada, pa će se zato ovoj tematici sveučilište trebati posvetiti uz dodatnu pozornost, poručio između ostalog rektor Boras. Prošloga tjedna Veterinarski fakultet obilježio je 97. obljetnicu svoga postojanja. Pogledajmo kako je protekla svečanost. Ne nalazimo se u srcu Amazone, već u srcu Zagreba, na Veterinarskom fakultetu. Ove ribice ni ne slute što se oko njih događa. Veterinarski fakultet slavi svoju 97. obljetnicu. Najviše je to razveselilo marljive studente i studentice, koji su za rođendan fakulteta dobili zaslužene nagrade. Dakle, studentica sam 5. godine Veterinarskog fakulteta u Zagrebu. Ove godine upisujem smjer male životinje. Fak sam upisala radi brojnih mogućnosti koje mi pruža, čak i u daljem zapošljavanju. Uglavnom, ove godine sam dobitnica stipendije tvrtke Genera. Jako sam sretna zbog toga i stipendija će mi pomoći u daljem usavršavanju i obrazovanju. Ove godine sam dobitnica stipendije tvrtke Genera i dobitnica sam nagrade za top studenta. Ovaj faks pruža mnogo mogućnosti za našu daljnji život i zapravo posao. I nadam se sa ovim fakultetom i poslom ostati raditi u Hrvatskoj. A jedna od uspješnih studentica je i apsolventica Anđela, koja je, iako preferirajući toplokrvne farmske životinje, suorganizirala uspješnu fakultetsku izložbu Reptilomanija Plus i pobijedila strah od hladnokrvnih egzota. Tako da egzote, pogotovo te zmije, bilo me strah takvih životinja, pa sam se uhvatila u koštac sa svojim strahom i pobijedila ga i shvatila da zaista te životinje nisu toliko strašne kao što većina ljudi zaista misli. Na rad studenata i fakulteta ponosan je i dekan. I s iznimnim ponosom i čašću dodjeljujemo pojedinim zaslužnim ljudima ono što su oni svojim radom i doprinosom zaslužili. Izuzetno sam sretan što svake godine imamo podosta takovih individualaca koji su svojim radom u protekloj godini zaslužili to i oni također pridonose izuzetnom ugledu i prepoznatljivosti Veterinarskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Bile one hladnokrvne ili toplokrvne, u rukama ovakvih studenata sve se životinje mogu osjećati sasvim sigurno, a i zdravo. Fakultet političkih znanosti osnovan je 1962. u Zagrebu kao visoko učilište u okviru Sveučilišta u Zagrebu. Najstarija znanstvena institucija s područja političke znanosti u ovom dijelu Europe i jedini studij političkih znanosti u državi 7. studenoga proslavio je 97. obljetnicu. Najstarija institucija s područja politologije u ovom dijelu Europe. Zagrebački fakultet političkih znanosti slavi 54. rođendan, a na svečanoj sjednici okupili su se brojne poznate face koje su tu diplomirale, što novinari, što političari. I ponosan sam što sam studirao na fakultetu gdje su mi profesori, od kojih je pola preminuli, pokojim duši, dali jednu širinu.
A bome širina, i to doslovna, treba ovom faksu, jer je zgrada jednostavno premala. U sve kolegije, sobe, radio i TV studio, svakim je danom sve veća gužvancija, a kud bolji rođendanski poklon, nego nova veća zgrada, za što su se pak stekli i svi politički uvjeti. Obzirom da je premijer, ili predsjednik vlade, točnije, ovdje redovni gost predavač, s obzirom da je ovdje radio 3 godine naš ministar novi, a gradonačelnik završio 79. i diplomira, je postao diplomirani politolog, na što sam ponosan, onda je red da u tom mandatu napravimo tu zgradu konačno. Evo, ja ću to... A osmih na licu dekanice Lidije, ko Stanišić je bome izmamio. Jer kako je slogan ovogodišnje proslave kaže, to i zaslužuje faks sa svojih 54 godine koje ostavljaju trag. Institucija koja postoji 54 godine mora ostaviti trag u samome društvu i općenito u akademskoj zajednici. A kako je politika u medijima najprisutnija, tako su i profesori ovog fakulteta skoro svakodnevno u njima. Raznih stajališta i pogleda, tvrdi dekanica, koju pomalo živcira što ovu instituciju prozivaju isključivo lijevo orijentiranom. Ne bih rekla da smo mi sad isključivo lijevi fakultet, možda većina naših profesora i studenata je sklonija lijevim opcijama, ali apsolutno kod nas postoji i desne opcije, a najviše što bi rekla, mislim da ima centra. Ali evo desno ili u centar, kud god se pogleda hodnicima ovog faksa neka jurnjava, za rokovima ispita, kolokvijima i da recimo montaže priloga u studiju televizije Student. Trenutno pomažem studentici na Erasmusu, učim je montaži. Znači to je njen zapravo prvi prilog i učim je kako nastaje video od svega što smo snimili. I dok je televizija Student smještena u podrumu, na vrhu zgrade je pak poznati radio Student 100,5 MHz koji slavi 2 desetljeća. 20 godina priličnog uspjeha za jedan fakultetski radio. Vijesti radio Studenta. Dobar dan, 12 je sat i vrijeme je za vijesti. A vijesti tek nekoliko tjedana na radiju čita Ivan, oduševljen pruženom prilikom. Ovo već godinama sanjam o radu na Studentu ili općenito radiju, tako da mi je ovo prava praksa. A upravo je praksa bilo na radiju, studiju televizije ili pak redakciji magazina Global, kojeg također izdaje fakultet, ono što i čini ovu instituciju posebnom. Praksa odakle svim medijima unutar jedne zgrade. U nastavku emisije predstavljamo vam projekt Fakulteta prometnih znanosti Self Prop Rail koji će dovesti na tržište samohodni vagon za prijevoz rasutoga tereta, a dizajniran je za uštedu resursa pri rekonstrukciji i izgradnji željezničke infrastrukture. Upravo je ovaj projekt osvojio Grand Prix nagradu na međunarodnoj izložbi ARKA 2016. Na ovogodišnjoj 14. međunarodnoj izložbi inovacija ARKA, koja se od 20. do 22. listopada održavala u Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu, Fakultet prometnih znanosti Sveučilišta u Zagrebu u suradnji s radionicom željezničkih vozila Čakovec osmislio je projekt samohodnog vagona za rasuti teret, te je dobitnik velike nagrade Grand Prix, najznačajnijeg priznanja ovogodišnje izložbe ARKA. U ARKI smo dobili stvarno Grand Prix, jedno veliko priznanje za projekt koji smo radili zajednički sa tvrtkom Merževe Čakovec i moram priznati da nismo očekivali da ćemo baš dobiti takvu nagradu, ali drago nam jer to je doista rezultat jednog velikog rada i ulaganja i fakulteta i tvrtke Merževe Čakovec s kojim smo taj projekt i započeli i kroz europske fondove isfinancirali i evo završili ga sa takvim rezultatom da smo zapravo za taj vagon koji smo razvili dobili patent. Upravo ovakvi iznimni uspjesi naših sastavnica pokazatelj su da se snažnim povezivanjem gospodarskih subjekata s akademskom zajednicom te korištenjem znanstvene i istraživačke infrastrukture značajno može osnažiti konkurentnost hrvatskog gospodarstva i pridonijeti razvoju Republike Hrvatske. Cijela ta priča oko tog projekta istraživanja, koji će kasnije kolega Nikšić i detaljnije reći, nije slučajna jer fakultet u zadnjih par godina sustavno radi prije svega na osiguranju infrastrukture za ovakve projekte. I tu moram istaknuti 2 stvari. Jedno je da je fakultet osnovao jedan svoj gospodarski savjet u kojem je 21 respektabilna tvrtka iz našeg sektora s kojima upravo razvijamo ovakve ideje, apliciranje na projekte i razvoj.
pa je u kontekstu toga i ovo sa RŽV-om, dakle, i dobiveno i pokrenuto i realizirano i očekujemo što skorije vrijeme i sa drugim tvrtkama poput Končara, Croatia Airlinesa, Hrvatskih željeznica, pokrenuti još cijeli niz takvih novih razvojnih istraživačkih projekata. Ovaj hvale vrijedan projekt dovešće na tržište samohodni vagon za prijevoz rasutog tereta koji je dizajniran za uštedu resursa pri rekonstrukciji i izgradnji željezničke infrastrukture. Ovaj najnapredniji vagon iz Hrvatske štedi energiju, ljudske resurse i skraćuje vrijeme prijevoza i istovara. Radi se o samohodnom vagonu za prijevoz rasutog tereta koji je doista inovativan zbog više stvari koje se prvi put pojavljuju uopće pri konstrukciji željezničkih vozila. To prije svega znači on ima vlastiti pogonski agregat koji ga može pokretati po radilištu kako već prema potrebi kako je ovoga zahtjeva pojedini proizvodni procesi. On s druge strane omogućuje kontrolirani istovar tereta, što do sad nije bilo moguće, i s treće strane moguće je istovarati teret na tri strane, što također do sad nije bilo moguće sa postojećim vagonima za prijevoz rasutog tereta. Inovacija je također i u tom uštedi vremena, odnosno uštedi korištenja voznih lokomotiva. Do sad je bilo potrebno tri lokomotive, odnosno u tri operacije trebala velika lokomotiva da dopremi vagone na radilište, da tamo boravi i pomiče i manevrira s tim vagonima na samom radilištu i da ih na posljedku vrati. Na ovaj način će biti potrebno tri puta manje lokomotiva, odnosno tri puta manje vremena koje je potrebno za njihovo korištenje. Također, samim tim dolazi do ušteda i utroška energije, prije svega ovdje govorimo o gorivima, o dizelskom gorivu, a isto tako i zagađenje okoliša. Znači, očekuje se do 20% manje zagađenja što se tiče ispušnih plinova, buke, vibracije itd. Ovaj vremenski i troškovno učinkoviti vagon omogućuje prijevoz od točke do točke, zbog čega nema potrebe za troškovno zahtjevnim strojevima za rukovanje teretom ili vremenski zahtjevnim procesima za istovar i utovar. Mi smo počeli sa suradnjom 2010. godine sa radionicom željezničke vozila Čakovec. Sama ideja je nastala u radionici u Čakovcu 2009. Mi smo se priključili 2010. čisto razmišljajući i surađujući s njima kako smisliti nove tehnološke procese prijevoza, odnosno odvijanja istovara, utovara ovakvog materijala, ali isto tako i koja su to tržišta, gdje mi potencijalno možemo s tim vagonima nastupiti, gdje bi se mogli oni naći svoje kupce, a tu prije svega mislimo na područje Balkana, gdje također se očekuju veliki radovi na izgradnji nove željezničke infrastrukture, ali isto tako i na održavanju željezničke infrastrukture. Ali s obzirom da vagon je dobio patent, da će on biti certificiran i po tehničkim specifikacijama za interoperabilnost, on će se moći koristiti, odnosno moći će ga nabaviti svaka zemlja, svaki kupac koji je zainteresiran u Europi i u svijetu i neće biti nikakvih zapreka za njegovo korištenje. Sam projekt koji smo dobili iz Eco Innovation programa Europske unije vrijedan je oko 890.000 eura, a pola od toga je financirala Europska unija preko tog programa, znači oko 445.000 kuna je dobivno izravno iz Europske unije, a ostatak je financiran putem članova tog konzorcija. To je osim radionice željezničkih vozila Čakovec, Fakulteta prometnih znanosti bio prisutan Institut Kirilo Savić iz Beograda, tvrtka Superna iz Čakovca i tvrtka Altius iz Ptuja iz Slovenije. Tijekom projekta bit će pribavljeni svi potrebni certifikati za stavljanje vagona na tržište. Razvit će se tržišna strategija za uvođenje ovog inovativnog proizvoda i bit će napravljena demonstracija učinkovitosti i kvalitete vagona u različitim situacijama putem testova. 2009. bila je samo ideja, bili su znači prve skice, crteži. 2010. kad smo se mi priključili, također još je bilo sve u razradi, još nije bilo. Jedno, dvije ili tri godine se vagon proizvodio, a zadnje dvije ili tri godine vagon se ispituje. Znači on je prošao brojna statička, dinamička ispitivanja na pruzi, ispitivanja po različitim kriterijima i da bi upravo zadovoljio sve te parametre, odnosno sve te propise koje je potrebno da bi mogao biti korišten i u Hrvatskoj, ali i u međunarodnom prometu. Četiri sastavnice Sveučilišta u Zagrebu iz tehničkog područja, Fakultet prometnih znanosti, Građevinski fakultet elektrotehnike i računarstva te Fakultet strojarstva i brodogradnje prije dvije godine osnovali su konzorci
ciljem međusobnog zajedničkog djelovanja u znanstvenim istraživanjima vezanim uz željeznički promet, koji će ponovno omogućiti upravo ovakve projekte i nova istraživanja u razvoju željezničke infrastrukture i tehnologije u Republici Hrvatskoj. Dragi gledatelji, hvala vam što ste i ovoga puta bili uz emisiju Sveučilišni Zagreb. Gledajte nas ponovo za tjedan dana. Srdačan pozdrav!